Хочу живот, боли живот, да га сграби по пути игра. Живот ние вечья игра. Я хочу више, хочу более još, хочу све. Što to vredi kad ne spadam u taj soj, jer život traži bolje ljude. Već nekoliko godina u prednovogodišnjoj noći narodima i narodnostima Jugoslavije ne saopštavaju se samo poruke s najvišeg državnog vrha, već se i za odrasle utvaraju paketi kojim ažurno i uzastopno već duže vrijeme priprema Savezna vlada u sadejstvu sa Saveznom skupštinom, a ako ne ide tako, onda i uz pripomoć kolektivnog šefa države. Ipak, dvije posljednje godine ispratili smo s neuporedivo više iznenađujućih obrta ili čak senzacionalnih novosti iz kabineta predsjednika Siva, u kojem je u decembru 1988. godine sjedio Branko Mikulić, a decembra tek minule godine Ante Marković.